Ok. Koga, kome ako volite? Koga ti puta moram reći uči ovdje? Lagano samo. Mislim, bolje je čim prije uči. Da. Sad smo na... Buga, ne u vodu, Buga! Diši, samo diši. Sad si na 15 sekundi. Minuta. Bravo, hvala. Aha, propadan. Njemu je prvi put. Baš ste novi. Ali će cijeli dan, znači cijeli dan osjećaš efekte, cirkulacija krene i ovoga, cijeli dan te malo trese, izbija energija iz dlanova i to je dobro, dobro osjećaj.